Dobra vam večer. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. Gradonačelnik Anto Đapić i predsjednik gradskog vijeća Dragan Kovačević posjetili su kliničku bolnicu Osijek, gdje ih je ugostio ravnatelj Željko Vranješ. U nastojanju da se do kraja ove godine klinička bolnica izdigne na stupanj kliničkog bolničkog centra, gradonačelnik je obećao pomoć kroz darivanje gradske zemljišne čestice od 1274 metara koja je u prostoru odjela za dermatologiju, a čime bi se zaokružili svi uvjeti za prerastanje u kliniku. Iz gradskog proračuna izdvojit će se oko 250 tisuća kuna za završetak projekta Zavoda za gastroenterologiju, a grad će pomoći u rješavanju prostorno-zemljišnih pitanja za parkiralište uz bolnicu. U zračnoj luci Osijek svečano je potpisan ugovor o udruženom oglašavanju za promidžbu regionalnog avioprograma, odnosno linije Osijek-Frankfurt, s vodećim niskotarifnim zračnim prijevoznikom Ryanairom. Sredstva za promidžbu hrvatskih odredišta na međunarodnom tržištu u iznosu od oko 192 tisuće eura udružile su turističke zajednice Osječko-baranjske županije i grada Osijeka, Hrvatska turistička zajednica i Zračna luka Osijek. Prošla je godina do listopada ukazivala da će biti nadprosječno uspješna, no posljednja dva mjeseca, ali i početak ove godine, svjedoče o tome da je kriza zahvatila i našu županiju, rečeno je na današnjoj sjednici županijskog poglavarstva. U sklopu informacije o stanju u gospodarstvu saznali smo i kako je tijekom studenog i prosinca proizvodnja pala za 10 do 13%, što je dijelom uzrokovano i smanjenjem narudžbi izvana. Pojavio se i problem nelikvidnosti, rekao je predsjednik Osječke gospodarske komore Zoran Kovačević, pojasnivši to činjenicom da je 900 tvrtki blokirano s iznosom od oko milijardu kuna. Sve će to uzrokovati i porast nezaposlenosti. Na sjednici je iznesena informacija o pripremama za proljetnu sjetvu, gdje najviše problema stvara činjenica da nijedan veliki otkupljivač nije objavio uvjete otkupa. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite, svečani prijem za predstavnike hitne medicinske pomoći, vatrogasne zajednice, policijske uprave, Crvenog križa, Hrvatskih voda, Zavoda za javno zdravstvo, službe 112 i Društva za podvodne aktivnosti Mursa upriličio je župan Osječko-baranjski Krešimir Bubalo. Predstavnici navedenih službi civilne zaštite potom su na središnjem trgu Ante Starčevića već po tradiciji prezentirali dio svojih vještina i mogućnosti u kriznim situacijama pri spašavanju ljudskih života i materijalnih dobara. U klubu knjižare Nova predstavljene su dvije nove knjige. Riječ je o izdanjima pisanim u ratnom razdoblju 1991. godine i to u obliku dnevnika. Knjige Osječki autoportret te Grad je bio meta, Bolnica, Dom umirovljenika ispovijesti su autora iz ovog preteškog razdoblja duboko urezanog u sjećanje. Na promociji knjiga iz ratnog razdoblja Vukovara i Osijeka osim autora pojavili su se i njihovi suborci i zapovjednici. Franjo Molnar, autor knjige Osječki autoportret i Anica Marić, autorica Grad je bio meta, Bolnica, Dom umirovljenika. U svojim su dnevnicima na emotivan, no realan način zabilježili sve strahote rata. Sutra će prevladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu naoblaku. Vjetar će biti slab, a temperatura zraka u porastu. Ujutro nas naime očekuje 1, a tijekom dana čak i 14 Celzijevih stupnjeva. Thank you.